dobrodošli na presicu stranke Centar, kolegica Dalija Orešković i ja. Danas ćemo nešto reći o obnovi grada Zagreba nakon potresa u čast, odnosno na godišnjicu, na jučerašnju godišnjicu zagrebačkog potresa. Dakle, godinu dana je prošlo i to je dovoljno vremena da donesemo zaključak s kojim se može složiti svatko onaj koji je bar jednom razgovarao s ljudima koji su stradali u ovom potresu, a to je da je država dio problema, a ljudi su rješenje. Jedan građanin je u medijima jučer kazao da je pripremio svu potrebnu dokumentaciju, odnosno možda će još čak i nije dovoljna, da bi riješio svoju obnovu i ona iznosi 6 kg. Evo, mi smo se potrudili izmjeriti koliko je to 6 kg dokumentacije, da vam evo na neki način plastično i prikažemo koliko dokumentacije treba, a vjerojatno sigurno i nije sasvim dovoljna sva ova dokumentacija da bi čovjek obnovio svoju nekretninu. Potrudili smo se i objavili smo jednu brošuru o cjelovitoj obnovi grada Zagreba u kojoj smo predlagali rješenja za obnovu Zagreba. Brošura je sasvim aktualna i dan danas, evo možete je naći na našim web stranicama, dostupna je. U njoj su dakle objavljeni različiti scenariji, različiti modeli po kojima je ova obnova se mogla izvesti, a to na onaj način da se stvara dodatna vrijednost. Moglo se dakle sve riješiti kroz postojeće zakone, kroz postojeće fondove, ako ima problema s njima, dakle nema boljeg razloga nego da unaprijedimo postojeće zakonodavstvo. Vidjeli smo ovu krizu kao priliku za bolju budućnost, kao nešto što bi nas moglo natjerati da promijenimo stvari na bolje. Mogli smo iz ovog potresa izaći kao bolja država. Trebali smo iskoristiti pritisak za obnovom da razgovaramo o tome što sve želimo od našeg glavnog grada, kakvu budućnost želimo za ovaj grad 2030. godine, kako to ostvariti, kako nikad više ovdje završiti. To smo i govorili, možda bi dakle putem te obnove i naučili, ko zna da država nije uvijek najbolji odgovor na svaki problem, da smo mi sami često puno bolji.